kolega. Evo, htio bih samo na tu temu nadovezati. Danas sam sudjelovao na raspravi na Odboru za Ustav i mogu reći da je današnja odluka sramotna. Naime, svjedoci smo da otvorena vrata EU prema migrantima očito nisu polučili rezultata, a govoreći o otvorenim vratima, odnosno granicama EU, vidimo da ni državljani EU više nemaju slobodu kretanja koja je bila zagarantirana Schengenom. Današnja odluka Odbora za Ustav je sramotna odluka, jer se onemogućuje samo rasprava o nekoj temi u Hrvatskom saboru. Odbor za nacionalnu sigurnost jasno je rekao da je ovo ozbiljna tema o kojoj se treba raspraviti u Hrvatskom saboru, a možemo čuti poruke od vladajuće većine, odnosno njihovih koalicijskih partnera, kao što je Milorad Pupovac, koji je rekao da ne zna što bi se dobro donijelo državi u slučaju rasprave o ovoj temi. To je sramotan jedan iskaz, čin i nastavak politika i, ja bih rekao, načina postupanja Andreja Plenkovića, koji odlučuje što su teme, a što su ne teme. Sramotno je da oni na ovakav način ne degradiraju samo razinu rasprave u Hrvatskom saboru, već rade sljedeće. Oni omalovažavaju izvješće koje je potpredsjednik vlade, odnosno njegovo ministarstvo, predalo na Odbor za nacionalnu sigurnost. To je pitanje za HDZ-ovce, za ovu vlast, za predsjednika sabora, na koji način se oni odnose prema njihovom ministru, prema svom ministru i prema svom potpredsjedniku vlade kada ne žele da njegovo izvješće dođe na raspravu u Hrvatski sabor. Ovdje se ne radi o nekakvom progonu imaginarnom migranata. Ovdje se radi o sigurnosti hrvatskih građana i budućnosti Hrvatske kao takve.